Pjesme u noći, 7. kolovoza. Vi ste svjetlost svijeta, Matej 5, redak 14. Komentar. Da bismo imali sveti duh u velikoj mjeri, moramo se držati blizu gospodina, jer ako se odvojimo od njega, svjetlo će otići. Zanemaremo li prednost molitve ili proučavanja Biblije ili općinstva s gospodinom kroz propust da razmišljamo o njemu, prosvjetljenje duha će oslabiti. S druge strane, postat će svjetlije u onoj mjeri u kojoj prepoznajemo naše vlastite nesavršenosti i u srazmjeru sa našim posvećenjem gospodinu. To očitujemo s revnošću s kojom proučavamo njegovu volju kako je izražena u njegovoj riječi i s kojom prakticiramo tu volju u životnim stvarima. To su sredstva s kojima se možemo opskrbiti sa uljem kako bi naše svjetlo sjalo jače. Ponovno čitamo tekst. Vi ste svjetlost svijeta. Matej 5, redak 14. Himna koju večera spjevamo je pod rednim brojem 230. Svjetiljke su sve spremne, haljine bijele su, zaručeni smo s njime i sada ćemo uć. Znamo da nemamo mi ništa što je naše, svjetlo ulje haljine te, sve je to njegovo. Evo, evo zaručnik i svi mogu ući, kojim lampe sad gore, haljine čiste su. Izađi mu susret, put sada svjetli se, sav obasjan je slavom koja je od njega. Njegov milostiv poziv ne zaslužujemo, te svjetiljke i radost vječnu s tim. Evo, evo zaručnik i svi mogu ući, kojim lampe sad gore, haljine čiste su. Vidimo bračnu raskoš unutar vrata tih, znamo koji ulaze, blaženi su uvijek. Vidimo naše kralja, ljepšeg od ljudi svih, sad žurimo uči mi dok ima vremena. Evo, evo zaručnik i svi mogu uči, kojim lampe sad gore,